vrijeme ništa dobro da se desi. Dobio si otkaz, sutra hljeba nećeš jesti. Počni da se brineš neke odluke dobro. Ovo je prvi... Pardon. Materijal jesni izdan je realno 12. aprila. Sada smo prvi put u Sarajevu, ali interesantno je da smo, iako je materijal na našem jeziku, u stvari uradili prve koncerte vani. I prvi koncert je bio u Danskoj, u stvari, gdje smo svirali ovaj 5 do 12. Ja. I mislim, reakcija je bila odlična, ali pa smo uvijek htjeli da osjetimo kako će to biti na našem prostoru, gdje u stvari, mislim, na našem jeziku i sve to. Mislim, tu smo, odatle smo, četvorica nas je odatle, jel? I mi smo svi iz Bosne i Hercegovine. Ajde da vidimo kako će to biti. Mi smo svi pravo pozitivni, želimo to, evo nas danas u nekom zagrijavanju na ovoj Red Bull Akademiji, ovdje na televiziji. U poređenju možda sa vani i ovdje, znaš šta, nekad izgleda pravo da je druga dimenzija, a u stvari možda i nije. Jer ljudi reaguju prilično isto, to jest stvarno reaguju dobro i na naše pjesme, znači pjesme na našem jeziku vani isto reaguju odlično, kao što reaguju na našem govornom području. Pa znaš šta, ja ne bi to postavio tako, možda je Slovenija realno malo organizovanija, u stvari puno organizovanija, znaš, oni tačno znaju nekako kada rade, kad se zabavljaju i bla bla bla. Možda je kod nas uvijek, ono, nikad ne znaš, znaš, kod nas puno ljudi ne radi, realno. Puno ljudi nema ni neke hobi, ni zanimacije, mislim, što je, mislim, zato je kriv jednim dijelom i ljudi, i drugim dijelom sistem, i nemam pojma, tvoja svakodnevnica koja jeste kakva jeste, ako se ne baviš nečim samo inicijativno, jel? U Sloveniji je stvarno, baš imam ono, pravo puno fanova i sad imaš situaciju gdje smo svirali, evo, prije nekih 20-ak dana, mjesec dana, stadion Ilirije u Ljubljani, festival je u pitanju, ali to je bilo, čini mi se, tačno negdje mjesec dana od izdavanja ovog 5 do 12 albuma, gdje čovječe, ono, došlo je između 15-20.000 ljudi, koji, mislim, ljudi na pamet znaju tekstove. Što je prednost, opet se pokazalo da je to u stvari pravi pogodak za ovaj free download. Jer su ljudi odmah dobili, znači to što smo mi završili danas i odlučili da objavimo, ljudi su to realno imali na svom računaru, u svojim slušalicima ili na zvučnicima dan sutra. Neki dan smo imali iskustvo u Portorožu. Isto festival. Oko 10.000 ljudi na plaži, odlična atmosfera, stvarno odličan ambijent, odlični ljudi, sve, gdje se dogodila ista stvar. Ljudi, mislim, pjevaju tekstove, znaju na pamet. I to nama naravno daje još poleta, ali realno čekamo da vidimo šta će biti kod nas kući. Pa realno ima tema, ako što si mogao da čuješ u nekim, mislim, ranijim intervjuima sa ljudima iz Dubioze, i oni imaju iste te probleme, samo što su kod nas ti problemi puta tri, mislim, ono. Oni su tu negdje, sad svak se nađe u nečemu, jel? Ali Slovenija isto, mislim, oni jesu u Europskoj uniji, stvarno su mnogo, mislim, mnogo su uređenije sistem, zna se kako, šta, gdje. Ali ipak Slovenija je dio Balkana i ima taj neki dio našeg mentaliteta i to je otprilike to, i oni se znaju opet naći u istim tim temama kao što i Hrvatska, kao što i Srbija, kao što i Makedonija, kao što, nemam pojma, mislim, sve te zemlje u okruženju i naravno uključujući BiH, odakle dolazi cijela ta inspiracija. A vani, mislim da, pazi, vani bude pretežno da je prije možda godinu dana dok smo svirali, bilo je više, na našim koncertima je bilo više tih lokalaca gdje idemo, nego naših ljudi. Ova zadnje dvije turneje koje smo imali, zadnja dva, tri mjeseca, smo radili, evo baš u stvari majica je ova na meni za ovaj razglasaj, gdje što je u stvari projekat da se aktivira naša dijaspora, da,
da glasa, jel, ministarstvo koji će imaju pravo i žele to da urade i sve to. Tu je dolazilo više naših ljudi. Ili je možda bilo 50-50, mislim posto, jel, da su tu. I interesantno je da u stvari ti lokalci, stranci koji su tamo, reaguju na naše stvari koje su na našem jeziku. Dakle, mi uvijek imamo nekako, mislim, naš koncert se sastoji od pjesama, isto tako pola pjesama je stari pjesama na engleskom ili nešto novih pjesama koje će tek izaći na sljedećem albumu koji spremamo na engleskom jeziku. I na našem, jel? E sada, te pjesme na našem jeziku, stvarno oni reaguju na njih, kao da razumiju. S tim da opet, istina je da mnogo nekih riječi koje mi imamo u pjesmama su na neki način vrlo lake za prevest. Dakle, logične su, to su neki termini ili riječi koji su negdje u nijansu se razlikuju od opet njihovog jezika. Mislim, kao što su recesija ili tako neke stvari. I oni apsolutno kuže o čemu se radi, o čemu se pjeva. O čemu će da pjeva, da, to je odlično bilo, badao. Pa nemam pojma, možda o ekologiji. Koja je sljedeća, jer ono, vozeći se, sad kad je bila ova, prije dva mjeseca, nemam pojma, bila je ovo velike kiše i rast vode i to, i često izlazimo taj, prvo mi idemo iz Mostara, nas dvojica do Sarajeva, i onda idemo, tu se nalazimo sa ljudima iz Sarajeva, onda idemo za Zenicu, pokupimo gore ljude iz Zenice, onda idemo na Slavonski Brod, na Bosanski Brod. I toliko je smeća, kesa u vodi, da mi apsolutno nismo mogli da vjerujemo da je toga toliko, čovječe. Da je narod toliko nesvjestan koliko zagađuje sam sebe. Mislim, ono, to je, pa čovječe, to ostavljaš svom djetetu sutra, mislim, ono, jel imalo razmišljaš o tome? Ja, mislim, nemam pojma što ljudi, ja, mislim, ne znam, ne znam kako ljudi tako razmišljaju. Ja imam djecu i apsolutno razmišljam šta im ostavljam sutra. Ali vrlo je lako to i zamisliti. Mislim, ne moraš imati djecu da zamisliš šta ostavljaš svom djetu. Možeš samo da malo otvoriš oči, pogledaš uokolo i vidiš to. Mislim, možda o ekologiji sad ba. Ja bi najviše volio da pjevamo neke, možda ljubavne pjesmice. Ali mislim da to ima toliko tema koje treba da se raščiste. I svakako ima mnogo ljudi koji pjevaju ljubavne pjesmice.